Na spomenik biskupu Ivanu Antunoviću između katedrale Svete Terezije Avilske i Subotičke biskupije vence su položili predstavnici katoličkog društva Ivan Antunović, Generalnog konzulata Hrvatske u našem gradu, Hrvatskog nacionalnog veća, Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata, Udruženja bunjevačkih Hrvata Dužijanca, Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo i Hrvatske riječi. Značajno je zato što se sjećam biskupa Ivana Antunovića, to ću spomenuti kasnije, da su neki postavili kao cilj prije tamo 90 godina poreći spomenik, govoriti svojim jezikom i nekako pokrenuti, motivirati radnike, seljake, narod, običan u svakom nekako pogledu i gospodarskom pod pomoći i kulturnom. I onda danas vidimo, imamo i spomenik, govori se ipak i ovaj jezikom hrvatskim i bunjevačkim i isto tako i vidimo da se radi nešto i sa narodom, ima institucije koje rade i imaju brojno članstvo, a vidimo i tu suradnju na koju biskup Ivan Antunović pozivao da se to ipak ostvaruje, tako i spomenik podignut, a vidimo da se možemo i okupiti oko zajedničkih inicijativa, tako da mislim da smo ipak na dobrom tragu, da imamo što tako slaviti.